Program sadrži više mjera kojima grad pomaže mladim obiteljima te svim ostalim obiteljima do 45 godina, samcima i jednoroditeljskim obiteljima te obiteljima koje se doseljavaju na administrativno područje Ivanca da uz olakšice i benefite riješe svoje stambeno pitanje ili pak poboljšaju stambene uvjete. Među njima je i mlada četveročlana obitelj koji su kupili kuću i planiraju život nastaviti u Ivancu. Kupili smo kuću u Ivancu preko APN-a, te smo ovaj poticaj isto od grada nam je dobro došao jer se nadovezao na ovaj prethodni i eto zahvalni smo što i tih 10% ulazi u našu subvenciju. Na javni poziv pristigao je veliki broj prijava, pa tako i mladih obitelji van područja grada Ivanca. Planiramo sagraditi kuću, znači kupili smo gradilište prošle godine, tako da evo, preselili bi se malo bliže gradu. Živimo trenutno u Klauniku, kod supruge smo doma, ali evo, fali nam nešto mjesta i tak. Super je ovo došlo, znate sami kakva je kuća, nije baš jeftina gradnja, pomoći će, svaka pomoć je dobro došla. Kuća već u izgradnji, velikim dijelom je završena, novogradnja je, ne? Tako da, kad se toga tiče, to je do sada dobro došlo. Ne, koristim i onaj APN kredit, subvenciju od države, sad još kad se to navezalo, to je velika pomoć sve skupa. Koliko bi to moglo biti? Jeste računali možda nekako koliko su to uopće uštede s obzirom da su to i komunalne naknade? Pa nisam nešto posebno računao, ali sve skupa kad zbrojem neki 50% bi moglo biti otprilike. Drago nam je da možemo stvarno pomoći mladim obiteljima koji stvaraju svoj život i imaju namjeru ostati na području grada Ivanca, pa znači minimalno 10 godina jer je to uvjet iz ugovora. Programom su propisane tri mjere i to je subvencija rata kredita u visini od 10%, to je oslobođenje od plaćanja komunalnog doprinosa prema u skladu sa zakonom koji regulira subvencionirano stanovanje i oslobađanje od plaćanja komunalne naknade u određenom roku trajanja. Uz to, grad će primjenu ove subvencije dodatno produljiti za godinu dana ako je u obitelji maloljetno dijete, dok će za svako novorođeno dijete trajanje subvencije biti produljeno za još 2 godine. Grad Ivanec po prvi je puta u povijesti krenuo s ovakvom vrstom potpore. Nije bilo jednostavno i prethodnih godina smo razmišljali o tome, ali od 1.1.2018. otvorile su se i daleko više smo prihodovali u proračun s osnova fiskalnog izravnanja, tako da je ta mogućnost. To je jedno. Drugo, cilj nam je ovo, smatramo jednom ajmo dijelom i demografskih mjera koje grad inače ima, primjenjuje na svoje stanovnike, tako da evo, želimo pomoći mladim ljudima i samim Ivančanima, znači svim stanovnicima s administrativnog područja grada Ivanca. Uočili smo unatrag nekoliko godina da se mnoge obitelji iz okolnih sredina doseljavaju u Ivanec. Naravno, ta mjera se odnosi i na njih pod uvjetom da žive najmanje 10 godina u Ivancu nakon što te mjere prođu. Prema prvim simulacijama o provođenju programa radi se o iznosu od 70.000 kuna osiguranih u gradskom proračunu, a namjera je s njime nastaviti i dalje. Naravno da interesa ima i dalje. Program je otvoren trajno do iskorištenja sredstava i njegov rok trajanja je 5 godina. I budući proračun će osiguravati sredstva za taj program, tako da ljudi koji nisu uspjeli sada ili nisu ishodili dozvole ili su u nekim drugim postupcima, poziv je trajno otvoren, oni se mogu javljati, mogu nas kontaktirati, mi ćemo zahtjeve kako pristižu obrađivati i sukladno mogućnosti proračuna potpisivati ugovore.